Malo nogometaši Vinkovaca sutra u okviru trećega kola kvalifikacija za ulazak u prvu hrvatsku malo nogometnu ligu na parketu sportske dvorane osnovne škole Antuna Gustava Matoša dočekuju momčad Splitskog univerzitasa. Oni su jako kvalitetna ekipa, to su pokazali tako što su pobjedili kući Jesenje, sada preko tjedna, ali mislim, znači, tu kod nas u našoj dvorani da nema ko tražiti bodove, znači idemo po sva tri boda, u punom smo sastavu, tako da mislim da ostaje tri boda u Vinkovcima. I onda bi to bila zgodna situacija, nakon prvoga kruga sva tri sudionika aktualnih kvalifikacija, a riječ je inače o prvacima tri drugoligaške skupine, bila bi bodovno izjednačena s podjednakim šansama za osvajanje prvoga mjesta mini lige koja donosi izravni plasman u prvoligaško društvo. Uzgred, drugoplasirani će u dodatne kvalifikacije protiv zagrebačke Uspinjače. Tako je, normalno cilj je ako pobjedimo kući da pobjedimo sa što većom razlikom, pošto vjerojatno će ta razlika na kraju odlučivati o prvom i drugom mjestu, ali tako je, znači sve tri ekipe bi onda imale po porazi pobjedu, a nama već sad preko tjedna utorak ili srijedu dolazi Jesenje. Također, znači, tu očekujemo tri boda i onda se raspliči situacija dalje. Dobar dio aktualne vinkovačke igračke garniture ima stanovitih kvalifikacijskih iskustava, ovo su Vinkovcima već treće. Prvim kvalifikacijama je bio, ako se ne varam, tada se bio mali, bio je Koban Potpičan. Prošle godine je također bio Koban Potpičan, ali eto, ove godine nema Potpičana, pa se nadamo da je treća sreća da ćemo ove godine ući. A što se tiče atmosfere, znači u našoj dvorani atmosfera je savršena, to se zna već, znači naši navijači napravili fantastičnu atmosferu, tako da će sigurno sutra biti odlična atmosfera. Početak sutrašnje utakmice Vinkovci Univerzitas zakazan je u 20 sati, mjesto radnje, ponavljamo još jednom, sportska dvorana osnovne škole Antuna Gustava Matoša. U vikendu pred nama na rasporedu je 27. kolo treće Hrvatske nogometne lige Istok i u okviru njega županijski derbi između Vukovara 1991 i Bedema. Vukovarci ga dočekuju u znatno boljem raspoloženju u odnosu na Ivankovčane. Prošle srijede podignuli su naime pehar namijenjen pobjedniku Kupa Županijskog nogometnog saveza Vukovarsko-Srijemskog. Bedem je pak u izuzetno lošoj seriji izgubio je 6 utakmica za redom. Sutrašnji dvoboj predstavnika Vukovarsko-Srijemske županije u trećeligaškom društvu bit će odigran na gradskom stadionu u Vukovaru, a počinje u 17 sati. Sutra i u nedjelju bit će odigrano i 27. kolo Međužupanijske nogometne lige Slavonije i Baranje. U subotnjem dijelu programa sastaju se Borac, Kneževi, Vinograd i Vihor, Našk, Sloga, Nova Gradiška, Hajduk, Otok i Željezničar, Graničar, Županja. U nedjelju su na rasporedu i preostale 4 utakmice. Slavonac, Tenja, Vutek, Sloga, Darda, Zrinski, Jurjevac, Šokadija, Borac, Agrar i Višnjevac, Jadran. Svim utakmicama početak je zakazan u 17 sati. A pola sata kasnije, dakle u 17 sati i 30 minuta, počinju sve utakmice 28. kola prve županijske nogometne lige Vukovarsko-Srijemske, koje će subotnjom županjskom utakmicom otvoriti Sladorana i Slavonac iz Komletinaca. Dan kasnije, u nedjelju, sastaju se još Fruškogorac Mladost Antin, Bršadin Zrinski, Borinci Nosterija, Slavonija Slavonac Gradište, Budućnost Tomislav, Hašk Sokol Vrbanja i Dilj Mladost Vođinci.